Na kraju cijele priče dovedeni su u situaciju da moraju moliti ili ovako prosvjedovati za ono što im pripada. I zato to više nije samo pitanje visine mirovina, to je pitanje ljudskog dostojanstva. U pitanju i dostojanstvo nije u pitanju samo i gola egzistencija. Kako sačuvati dostojanstvo ako ne možeš se normalno prehraniti, ako ne možeš kupiti djetetu ili unuku najnosovniju čokoladicu, igračku? Danas, 2024. godine, 30 i nešto godina od kad imaju smo svoju državu, da mnogi ljudi nemaju za osnovne elementarne potrebe, da ne mogu se pošteno nahraniti. Često se pitam kako smo se doveli u ovu situaciju u državi članici Europske unije da 85% umirovljenika živi u siromaštvu. Preko 300 tisuća ljudi u Hrvatskoj koji primaju 358 eura mirovine. A ima i onih koji primaju manje od 70 eura mjesečno. I sad vas pitam kako da netko preživi s time. Nikako. Ne razmišlja Plenković o tome, već širi svoju demagogiju kako umirovljenicima nikada nije bilo bolje. Dina, 35 godina staža, od toga 9 godina u susjednoj državi, 250 eura mirovina. Božica, 34 godine staža, sve u Hrvatskoj, 320 eura mirovina. Zbog loše formule za izračun mirovina, koje je HDZ nametnuo od 1. siječnja 1999. godine.